Actio Popularis, narodna akcija za proglašenje isključivog gospodarskog pojasa Republike Hrvatske, održala se na otvorenom moru otprilike 12 milja od Kornatske obale. U organizaciji Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta projektom Budnica Hrvatskog nacionalnog suvereniteta svojim simboličnim performansom htjeli su poručiti volju naroda nadležnim vlastima. To je velika potrebna domoljubna akcija, jer se radi o tome da mi ostvarujemo svoj suverenitet na području na kojem smo bili vjekovima, a sada nam to daje i svjetski poredak, a za sada, unatoč toga što je 141 zemlja koja ima obalu priznala, uspostavila isključivi gospodarski pojas, Hrvatska to nije učinila, da ne bismo se zamjerili Italijanima ili nekome. A upravo se radi o tome, treba nam isključivi gospodarski pojas, jer je to naše pravo, jer je to naša potreba, jer je to ostvarenje našeg suvereniteta. To je pravi moment, jer nikad nije kasno. Mi kasnimo, ali nismo zakasnili. Trebamo to ostvariti, jer je to naše pravo. Tu se širi naš suverenitet na pola Jadrana i to je ono što je velika korist, velika potreba i snažno, izvorno, suvereno hrvatsko narodno pravo. Organizatori ovog događaja pojašnjavaju da isključivi gospodarski pojas povećava suverenitet država nad novim dijelom otvorenog mora, odnosno ostvaruje se državni suverenitet na još onoliko Jadranskog mora koliko ga sada imamo. Kako kažu, Republika Hrvatska na to ima pravo prema konvenciji UN-a o pravu mora iz 1982. godine. Po međunarodnom pomorskom pravu svaka država ima pravo proglasiti potpuni gospodarski pojas. A u ovome našem slučaju to znači da Hrvatska kao jedna od četiri gravitacijske točke Europe, to je Jadran, odnosno Otranska vrata Jadrana, Jadran se najviše more koje se uvlači u europsko kopno. Druge tri točke gravitacijske su Bospor, Dardanele, La Manche i Gibraltar. Takvih točaka ima samo 17 u svijetu, 4 u Europi. Jedna od tih pripada Hrvatima. To nemaju ni najveće europske sile. U jutarnjim satima brod je isplovio sa Zadarske rive i u dobrom se raspoloženju krenulo prema željenoj destinaciji u vožnji dugoj 3 sata. Imalo se što i vidjeti. Prekrasna hrvatska obala, mnoštvo otoka, nacionalni park Kornati i park prirode Telaščica. Međutim, put je trajao sat i pol vremena duže, jer je brod zbog procedure tehničke naravi morao pristati u mjesto Sali na Dugom otoku. Dakle, brod je pristao u luku Sali, budući da isplovljava na otvoreno more, a u Salima je sezonski pomorski granični prijelaz. Zapovjednik broda je dužan najaviti dolazak, odnosno odlazak broda na otvoreno more, a prije toga u skladu sa pozitivnim propisima Republike Hrvatske, točnije pomorskim zakonikom, mora biti u skladu sa svjedodžbom o sposobnosti pomorskog broda za plovidbu. I budući da brod ima granicu plovidbe za točnije 6, to je nacionalna plovidba u teritorijalnom moru, a brod isplovljava izvan teritorijalnih voda Republike Hrvatske, morao ishoditi svjedodžbu, privremenu svjedodžbu, odnosno dozvolu za jednokratnu plovidbu da napusti teritorijalne vode koju mu je izdao Hrvatski registar brodova za današnji dan pod uvjetima da je more mirno, odnosno more stanja do 2 i za vrijeme danjeg svjetla, odnosno izlaska do zalaska sunca, i to je zapovjednik, odnosno vlasnik broda, ishodio. I što se tiče lučke kapetanije, brod može isploviti na otvoreno more, dakle ovo mu je zadnja luka, i isto tako u popodnevnim satima u povratku će se prijaviti, odnosno uploviti opet u Sali i kapetanija će mu ovjeriti ulazak u teritorijalne vode Republike Hrvatske.
a vrijeme boravka u mjestu Sali prisutni su iskoristili za kratak obilazak, predah uz jelo i piće, pokoju pjesmu i šalu, a neki su se zabavljali loveći ribu. I dok su svi bili ujedinjeni oko jednog cilja u interesu Hrvatske i hrvatskog naroda, svatko je opet za sebe imao poseban razlog zbog čega je sudjelovao u onome što bi možda moglo postati povijesnim trenutkom. To je moja duša, ja to činim po svojoj savjesti, ispunjen sam, presretan da činim sve ono što mogu, jer to je netko, znači možete čak da vam neko otme novce, banku, da vam otme poduzeće, ali da vam otme hrvatsko more. To je duša Hrvatske. Zbog čega je Hrvatska tako napadana? Upravo zbog ovog mora kojeg su naši djedovi sačuvali. Koliko je tu krvi Hrvatske u ovom molju, a mi ne želimo samo još naše more, trebamo reći, proglašavamo i dobivamo još uvijek 23.870 naših kilometara. Znate koje je to bogatstvo? Kad sam bio mali, oca sam pitao koliko je tu duboko more. On je rekao, nema dna još dublje. A kad velim koja je vrijednost ovog mora za koje se mi danas sve morimo, on veli nema cijena i još više, to se ne prodaje. To su vam 2,5 milijardi kubnih metara vode. Koliko ima ribe? Ali kad to proglasimo, onda mi imamo i tlo, to je povećanje tla. Vi ne znate alge, ribe. Ja ću im reći koji plin je tu, upravo malo dalje od ovoga, jer to smo mi znali te nekad pla. Svaki avion koji preleti, to je ogromno. To su milijarda godišnje sigurno nam odlazi, ali oni se boje, jer onda ćemo mi njih pitati gdje ste do sad bili, mi smo do sada izgubili 40 milijardi. Mi sad kad se vratimo, poslat ćemo prvo našim sabornicima svima ovu deklaraciju što ćemo proglašiti, da vidi da je volja naroda, da ne želimo čekati, a oni neki ime i prezime odgovori, da li, zašto nisu za to. A ako nisu za to, onda ćemo pružiti, idemo na potpisivanje te deklaracije svih državljana, skupit ćemo milijune potpisa Hrvata tu, pa onda da vidimo, nažalost, da ipak je narod jači od ovih gore koje ne znaju štititi naši interesi. U popodnevnim satima brod je konačno došao na odredište gdje je krenula, možemo tako reći, svečanost proglašenja isključivog gospodarskog pojasa Republike Hrvatske, koju je otvorio inicijator Zvonimir Šeparović. U svom uvodnom govoru istaknuo je nadu da će vladajući prihvatiti njihov čin te i službeno proglasiti isključivi gospodarski pojas. Drage sestre i braćo, Hrvati i Hrvatice, evo nas na povećanom, proširenom hrvatskom dijelu Jadranskog mora. Mi smo na zoni u kojoj se nalazi hrvatski novoproglašeni upozorenje simbolično hrvatskoj vlasti da je ovdje, a ne tamo na obalnom moru, ovdje i dalje dubina i visina naša, ona pripada po suverenom pravu hrvatskog naroda, pripada našoj državi, nama, riječ je o isključivom gospodarskom pojasu. Mi smo svi prvi Hrvati koji smo došli na zonu koja je proglašena. Živjela Hrvatska! Potom je riječ preuzeo poznati glumac Frane Perišin koji je pročitao deklaraciju o proglašenju spomenutog gospodarskog pojasa, a potom se prisutnima obratio umirovljeni admiral Davor Domazet Lošo. On je zajedno sa Zvonimirom Šeparovićem u more ubacio kovanu ploču s opisom akcije i koordinatima kao simboličan pečat izvršenog proglašenja isključivog gospodarskog pojasa. Nakon toga su pjevači iz Gračana u narodnim nošnjama otpjevali nekoliko pjesama koje su do povratka na Zadarsku rivu odzvanjale u ušima svakog sudionika.